Zadnji put sam, kad sam propovjedao, ne prošle, kad sam zadnji put propovjedao, govorio sam, propovjed nije fair. Ako je niste slušali, nije fair. Trebate poslušati. Ali sama ideja iz koje je izašla ta propovjed nameće jedno drugo pitanje i to je jedna propovjed koju ja već sam sebi propovedam jedno duže vrijeme i rekao, pa red je možda da i vama je podijelim s vama. Ali u biti je propovjed koju zadnje vrijeme sam sebi govori, a to je pitanje je li vrijedno. Nisam popravio mikrofon, jel? Ne, ves, bit ćemo dobro. Pitanje je li vrijedno. Ja ne znam da li vi sebi uhvatite da postavljate to pitanje je li vrijedno. Je li vrijedno možda biti pošten u ovome svijetu gdje je svak nepošteno. Kad gledate je li vrijedno biti pošten možda u školi, svi prepisuju, svi švercaju, svi se trude negdje nešto prevariti, a ti hoćeš iskren biti. I da svi oni niti uče, niti rade, prolaze, a ti se provlačiš. Ili na poslu, je li vrijedno biti pošten? Ti radiš pošteno, iskreno, kako treba, odrađivaš. Svi drugi muljaju i opet na kraju oni bolje ispadnuti. Je li vrijedno uopće biti pošten? Čujete, nekad nekoga našao neku sumu novca pa vratio. Je li se vrijedi biti pošten? Mnogi su se našem pokojnom Stipi prustu smijali. Kad je bilo, imaš kuću, vrati stan, čovjek vratio stan. Ono, čovjek bio pošten. Jedini. Je li vrijedno biti pošten? Ili je li vrijedno biti iskren? Znaš, dođeš nekom i kažeš iskreno nešto. Ono. Evo, prosti, ono, uradio sam to i to. Ono, i dobiješ po nosu. Je li vrijedi biti iskren u svijetu koji 90% svi lažu, svi muljaju, svi negdje nešto petljaju? Je li vrijedno biti iskren? Ja mislim da su ovo neka pitanja koja ako ne postavljamo, tu su na vratima, kucaju, vrijedno i da se suočimo s njima. Je li vrijedno pomagati ljudima? Znate, ono, pružiš prst od ruka. Ono, malo učiniš negdje, ono, ko pijavica, ko krpelj. Ne možeš otkačiti od sebe. I one iskorištavaju tvoju dobrotu. Ono, malo hoćeš negdje nešto pomoći, dadneš na neku riječ ili obećanje imaš, pa te prevare. Je li vrijedi uopće pomagati ljudima? Je li uopće vrijedno to, nečega toga? Jer vjerujem da mnogi od nas koji su svi probali pomagati, možemo pronaći da su se više puta opekli nego imali nekakva dobra iskustva. Je li vrijedno truditi se u poslu više nego što treba? Kad kod nekoga radiš, raditi ko da radiš za samoga, ono, ko da je tvoj posao. Ja sjećam, ja sam bio mladić, jedna su mi, tata me otirao kod jednog njegovog prijatelja, on je bio metalostrugar u Mostaru i da idem kod njega preko ljeta rad neki novac. Ja veze sa metalostrugarskim radom, stavili su me za frezmašinu da radim, naučili me, staviš komad, zategneš, okreneš ovo dva kruga, ono, opustiš dugme, ide, mislim, ono, i meni to zanimljivo bilo. Ja sam to radio i radio sam brže nego što sam trebao. Nešto sam trebao, nego što su ovi radnici normi izbacivali. Tako da sam ja kao mladić koji nema pojma počeo raditi više nego što radnici rade. Pa su me gledali poprijeku. Jel se vrijedi truditi više? Na kraju krajeva radiš, trudiš se više za nikakvu platu. Negdje nešto. Muči nas. A onda možeš pitati si dalje, je li vrijedno ulagati u brak? Znate, kad dođe ona više, ne mogu više, dosta više. Dosta je nje ili dosta je njega. Je li vrijedno više ulagati u brak? Ne pitam za naš, draga, nemoj se bojati. Ali je li vrijedno? Kad stvari nisu onake kako hoće, kad ti jedno vrijeme ulažeš sa nekom nadom, doće do neke promjene, doće do nečega boljega i prođu mjeseci, dani, godine i ništa se ne događa. Njegi zateže, nešto pravi probleme. Ali to je tehnika. Ona je tu da pravi probleme, a mi smo tu da rješavamo probleme. Je li vrijedno ulagati u brak?
brak zna postati neka kolotečina koja ajdi. Znate, ono, ko nosiš ono kamen neki u džepu 20 godina, pa ajde, ono, već ga toliko nosi, navikao sam se na njega, neka ga tu. Ali da li je to stvarno brak? Ili ulaganje u brak, da uistinu imaš puninu radosti? Je li vrijedno ulagati u brak? Ili je li vrijedno ulagati u djecu? Znate, ono, slomi se ti živo kod djece. Niti cijene, niti vraćaju šta. Ono kad kažeš, pomažeš ljudima, pa su kopijavici ili krpelji, e, ovi su najgori nametnici. Misle da je sve na gotovo, na izvolte. I da nema ništa ono mama, tata, nešto pridonijeti, nego sve tu mora biti servirano. I gledaš da postanu neki ljudi, da iz tvojeg iskustva i ono kako rastu, samo postanu još buntovni i na kraju on tebe uče pameti. I onda se pitaš, je li ovo šta vrijedi? Ili je najbolje to izbaciti iz kuće čim napuni 18? I ono, da, je li vrijedno ulagati u djecu? Ja mislim da su ovo sve legitimna pitanja. Je li vrijedno ulagati u nešto za neko vrijeme kad vidiš da nema nikakve promjene? Je li vrijedne? Ali moramo, dok nastavljam dalje, pita se je li vrijedno, samo da razumijem jednu laganu laž koja stoji u cijeloj priči. Jer mi ulažemo u nešto i smatramo nešto vrijedno da bi nešto bilo onako kako mi očekivamo da treba da bude. Znači da dođe neka promjena. Ti ulažeš u nešto jer očekivaš određenu promjenu. Samo želim pitati, jesmo li mi oni koji smo vlasnici ili oni koji možemo osigurati bilo kakvu promjenu? Jer promjena je nešto što mi činimo da bi bio plata nazad. Da bi se netko ili nešto promijenilo. Jesmo li mi vlasnici te promjene? Jesmo li odgovorni za nečiju promjenu ili smo odgovorni samo za svoju promjenu? Opet jedno legitimno pitanje. Ali je li vrijedno nešto našega truda, žrtve, vremena, života? Je li uistinu to sve vrijedno? Vidite, kad pođemo tom ulicom ili tim putem postavljanja pitanja je li nešto vrijedno, je li ovo vrijedno, je li ono vrijedno, ono nas definitivno vodi, nas koji smo kao kršćani, vjernici, koji ultimativno vjerujemo prvo Bogu i krećemo s u tome smjeru, onda nas vodi ka jednome pitanju, je li uopće vrijedno onda sve to? Je li vrijedno uopće dolaziti u crkvu? Je li vrijedno biti svake nedjelje u crkvi? Je li vrijedno sve ovo raditi? Je li to biti vjernik, ići u crkvu, vrijedno one moje žrtve koje ja trebam položiti? Bilo da dolazim, bilo da odvajam vrijeme, bilo da odvajam novac, bilo da odvajam sve ono da budem po biblijskim načelima i principima. Je li to uopće vrijedno? Jer kad vidiš kuda sve to se kreće, ti kreneš s entuzijazmom, s radošću, s Bogom će biti bolje, bit će sve, ideš, nakon nekog vremena nema promjene, pitaš se, je li vrijedno? Je li vrijedno uistinu ići u crkvu? Jer nekad je teško vidjeti da oni koji ne ulažu, ne žrtvuju, ne idu u crkvu, da ništa drugačije možda žive od nas. Je li vrijedno čitati Bibliju? Je li vrijedno biti poslušan Bogu i njegovoj riječi? Je li vrijedno? Svi smo se mi okušali malo da budemo i neposlušni. Pa nije nešto nam drugačije puno loše bilo. Je li vrijedno toliko ozbiljno shvatati Bibliju, njegovu riječ i trudit se da budeš joj poslušan? I na kraju, kad ideš tom ulicom, tim smjerom, moraš se susresti na kraju sa tim pitanjem. Ako niste, hoćete. Je li vrijedno uistinu vjerovati u Boga? Ne vjerovati da Bog postoji, nego vjerovati da je On izlaz svakog našeg rješenja. I da njegova volja, njegov plan za naš život je glavni plan. Na engleskom bi rekli the plan ili a plan, ko bolje zna engleski? The plan. The plan. Ono, the, onaj Ona je master, ona je glavni plan iznad gore. Je li vrijedno? Je li uistinu to vrijedno? Znate zašto se mi pitamo je li vrijedno?
I zašto dođe to pitanje? Jer jedan dan ti kreneš sa srcem, sa entuzijazmom, sa svom nadom, kao kad brak kreće. Ljubav, radost, vjenčanje, prvi poljubci, sve ono, život zajedno. I onda svi koji duže smo u braku, svi mi znamo, ono, dođeš jedan dan, ono, majko, mile, je li ovo bilo vrijedno svega ovoga? Jel? Tako krenemo. Ali znate zašto je to pitanje? Je li vrijedno? Zato što počneš razmišljati, je li ikako moguće se vratiti na ono staro? Je li moguće ikako? Ono kad si na pola puta ili negdje već, je li ikako moguće vratiti se nazad? To je pitanje koji stoji iznad svega. Ja bi nazad, ja ne bi više bio ovdje. Ja bi nazad, ja bi negdje drugo. Ja bi promijenio svoje mjesto. I zato se pitamo, je li ovo vrijedno? Jer ako nije vrijedno, ja odu dalje. Ali ako je vrijedno, možda da se zadržim još malo na ovom mjestu. Možda da se potrudim još malo. Možda tu nešto se iza ugla iskriva. Isus je naučavao apostole i sa njim su bili farizeji, bili su neki od njega i on je govorio o tome da on, da Isus jeste kruh života. I njegov govor tog momenta je toliko težak bio jer on je govorio o kruhu života i to tada za Židove kad je govorio da on kruh života, to je direktno slika sa onom manom koju je Bog dao da Izrael živi i preživi. To je usporedna slika. A Isus govori, ja sam kruh života. Ja sam taj koji donosi život. I ne samo život ovaj, nego život vječni. I on govori, ako ne budete jeli moga tijela i ne pili moje krvi, nećete moći ući u kraljevstvo. Što je ona slika večere gospodnje koju mi imamo. A mi znamo da kruh života je riječ Božja, a mi znamo da krv Kristova je ta milost koja nas mijenja. To vjera da je Isus umro i uskrsnuo da bi mi imali novi život. Ali tog momenta toliko je težak bio govor učenicima, svim tim ljudima koji su se okupili oko Isusa, da su oni rekli, mi ovo ne možemo slijediti. Znate, sve je dobro bilo, čuda, znaci, lijepe poruke, moralne, dobre, osjetiš ljubav. Svi mi koji smo ostavili prisutnost Duha Božjega, tu smo, sve lijepo nam je. Ali onda je došao težak govor. Teška cijena. I onda kaže u Ivanu 6. glavi, od 59. retka, ja ću čitati, to reče Isus naučavajući u sinagogi u Kafarnaumu. Mnogi od njegovih učenika očuvši to rekoše, tvrda je to besjeda. Tvrd je to govor. Teška je to nauka. Tko je može slušati, ne samo slijediti, ne samo dati svoj život za to, tko je može slušati uopće. A Isus, znajući sam od sebe da njegovi učenici zbog toga mrmljaju, reče im, zar vas to sablažnjava? A šta ako vidite sina čovječije kako ulazi onamo gdje je prije bio? Kaže, duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Riječ koju sam vam govorio, duh su i život su. I onaj preskače malo i kaže, reče stoga Isus 12-torici, da možda i vi ne kanite otići. Da možda i vi ne kanete otići. Jer su počeli odlaziti od njega. A on nam odgovori Šimun Petar. Gospodine, komu da idemo? Ti imaš riječ života vječnoga. Kad se počnemo pitati je li vrijedno, je li vrijedno u Boga preuzeti život, je li vrijedno, uvijek je važno vratiti se na onaj temelj. Meni često pomaže kad ja postavljam sve pitanje je li vrijedno ovo sve. Pomogne mi da se sjetim gdje sam bio, gdje sam se nalazio,
da se sjetim one rupe u Lovranu, u Opatiji, u onom stanu gdje sam bio, da se sjetim onog jada, tuge u mome srcu, da se sjetim vapaja Bože, izbavi me, i nemoćnosti da se otkineš iz robstva, ni droge i svih laži i tame u kojim sam bio. Jer Bog ima riječi života. U njemu je život. Nije to samo riječ života, nego je u njemu život. Nekad je teško biti u njemu ili da je on u nama, kako kaže, tamo kaže, ja sam trst, vi ste mladice. Uistinu je teško prebivati u Bogu u ovim današnjim vremenima, ali je u njemu život. Pitanje je, je li vrijedno živjeti taj život? Da crpiš iz onoga što ti je ponuđeno. To vam je kao kada si u braku. I onda, znate, prvi brak, onda razgovarate o djeci, jesmo li spremni, ženo? Jesi spremna, jesi voljna da zatrudniš? Jesam. Hoćemo li? Hoćemo. I ona uskoro zatrudni. Znate, to pitanje je li želimo djecu, ženo, jesi li spremna da imamo dijete, legitimno samo tada. Kad zatrudni žena, više je to, nemoj pitati. I nemoj slušati nikako. Dok ne rodi. Jer kad žena zatrudni, vrlo brzo dođe, šta mi je ovo trebalo? A što se više približava dan poroda, bar sam ja tako doživio, kao da postoje ono, ja bi nazad. Jer taj dan poroda je težak. Muškarcima su stavljali neke pojas koji imitira porođajne grčevi bolove. Kažu muškarci, ovo nije za nas definitivno. Tako da ne stavljam sada žene u loš položaj. Mi muškarci to ne bi ni prošli. Ali to je taj osjećaj, kao kad trebaš doći, nosiš oliki stomak, još kad je Nada, sjećam se, nosila Adriana, vrućina, ni disa, ni spava, ni danju, ni noću. Gura se, koprca, bole leđa, hormoni rade. I onda dolazi još dan poroda. U tom vremenu ne slušaš ženu. Ne pitaš hoćemo li drugo dijete. Znaš kakav ćeš odgovor govoriti. Ne drugo dijete, bježi od mene, ne spava sa mnom više. Drugu sobu odmah pravi tamo. Ali kad dođe, dođe punina radosti kad dođe dijete. I sve se brzo zaboravi. Takvi su dani kada se pitamo je li vrijedno, kao trudnoća. Ne da ti je teško, nego dolazi možda još gore. Ali kad dođe porod i kad prođe, doći će dani radosti i zaboravit ćeš sve. To je cijena učeništva. To je cijena učeništva. Isus je govorio, kaže, Isus je putovao sa mnoštvom u Luki 14, tamo 25 do 33. Kaže, mnoštvo je bilo sa njim. A on se okrene, kaže, reče im, dođe li tko mene, a ne mrzi svog oca, majku, ženu, djecu, braću i sestre, pa i sam svoj život, ne može biti moj učenik. Doslovce, nisi li spreman sve proći kroz to, ne možeš doći do onoga što sam ti obećao. Ako ne uzmeš svoj križ, kaže, i ne nosiš ga do kraja. Isus se nije proslavio što je nosio križ, nego što je umro na križu. I to je ono što nas Bog poziva. Kaže, ko od vas, kaže, nakaniš ili gradit kulu ili gradit kuću, neće prvo izračunati. Jel to ono što ja stvarno mogu? Mi danas u novom vremenu
Vrlo rado čekamo samo da neko kaže, evo ja ću slijediti Isusa Krista, evo ja ću se krstiti, odmah mi brojimo, joj, pastori mi pogotovo, evo ga, još jedan više u crkvi. Uopće, ja bi bar trebao razmišljati o tome, promijenuti koncept gledanja. Ok, drago da hoćeš, ali ajmo proći, jesi li spreman tu kuću graditi do kraja? Jesi li spreman ići do kraja? Jer doće dani kad neće biti haj. Kad će doći na tebe težina ko porodi na trudnicu. Ni vani, a ni ostati u tebi. I kad ćeš se pitat, je li ovo sve vrijedno? Kaže, ili zar to nije kao kralj, kaže, koji treba poći u boj? Pa će prvo, kaže, da vidi je li u toj bitci on može dobiti. Ako ne, trči, šalji glasnike i poklone, sklopi mir sa njim. Je li vrijedno? Trebamo prije toga promisliti. Legitimno je to pitanje. Ali je važno kad to pitanje dođe, kad nam se nametne bilo životom ili možda ja danas koji namećem vama to pitanje, važno je da nađemo odgovor. Ne da živimo u tom pitanju, pa smo dva koraka naprijed, pa još teže, pa onda se okrenemo, ja bi nazad. Nego nemojmo biti kao valovima nošeni. Čas smo lijevo, čas smo desno. Odlučimo se šta je ono što želimo postići. Je li uistinu On nositelj života? Je li Bog uistinu nositelj naše sudbine na ovoj zemlji? I je li vrijedno položiti svoj život do kraja za to? Je li vrijedno? Ili ćemo kovalovima biti nošeni? Ili ćemo sjediti na dvije stolice? Ili ćemo, kaže, biti ni mlaki ni vrući? Kažu u Otkrivenju. Ni hladan ni vruć. Hvala Ljerka. Kaže, nici hlada, nici vruć. Izbacit ću te. Najgori su ljudi sa podijeljenom naravi svojom. Jednog momenta te fali, gladi, tepa po tebi, ohrabriva te, a drugog momenta ti za leđa nož zabija. Jel tako? Jel se slažemo da su to najgori ljudi? I ako te neko mrzi, drago ti je znat kad ti s lica kaže, makni se, ono, kažeš mu, fal, ne znam zašto, ali fala ti, bar si pošten, jel? Bog želi i poštenu igru s nama, iz naših srca. Ne da budemo ni mlaki, ni hladni, ni vrući. Da ne budemo mlaki. Pokažemo ili svoju hladnoću prema njemu, ili svoju vrućinu prema njemu. Bog će se nositi sa našom i hladnoćom. On zna kako nas doveš sebi. Ali najgore je prevrtljivost. I stalno mjesto gdje se pitaš je li vrijedno. Ako se pitaš, ko što se ja pitam, mi sam vam rekao da ovo propovjedam sebi, stalno se pitam je li vrijedno Bože ovo? Je li vrijedno ovo? Je li vrijedno? Je li vrijedno? Je li vrijedno? Ali nađi odgovor. To pitanje će se vrtiti možda po tvom životu, ali uvijek nalazi odgovor. Bože, vrijedno je. Bože, vrijedno je. Znate, kad nas u životu pritisnu teškoće, ali zaboravimo da smo nekad molili, Bože, želim bliže tebi, ili želim, Bože, biti strpljiviji, ili želim biti ponizniji, ili želim biti, Gospode, još snažniji u tebi. Zaboravimo da smo to tražili. I onda kada tražimo, Bogu dižemo ruku. Neki dan sam slušao propoved i kaže, jeste tražili, jel bi željeli ili ste tražili već da bi htjeli biti u Božjoj sili, da stvarno kraljevstvo njegovo napreduje kao što djelom apostolskim. O, ja se sjetim, ja sam milion puta to tražio, molio, evo mene Bože, evo mene Bože. Ali kaže, zaboravljate onaj dio gdje treba sebe prinijeti kao živu i ugodnu žrtvu Bogu. A žrtva, znate šta bude sa njom? Bude spaljena.
onda gori, onda peče, onda boli. Pjevali smo jutros pjesmu Neka gori, neka tvoja vatra s neba dođe, da pročisti. Milion puta sam to pjevao, Bože pročisti, onda kad dođe, ja bi nazad, jel to vrijedno toga? Znate kada Isus pita Petra, ljubiš li me? Znate, Petar rekao, ja nikad neću, ja ću s tobom, ja! Ko ima tako da je reagirao s Bogom? Ja ću, dajte ruke gore, ohrabrite me. Ja sam onaj, ja uvijek s Bogom, ja ću Bože, prvi sam. Ja ću. I onda zavrljam. Ko Petar. A Isus dolazi i pita ga, Petre, ljubiš li me? Ja ću preokrenuti to pitanje ovog jutra. Petre, jesam li ti toliko vrijedan da si spreman ići do kraja sa mnom? Jesi spreman Petre opet zabrljati? Jesi spreman Petre opet pasti? Jesi spreman Petre opet se dignuti? Jesi spreman opet sebe donijeti? Na žrtveni kao prvi dan. Jel me ljubiš toliko, Petre? Petar kaže, znaš sve. Znaš, Isuse, da sam ja srčan. I kad sam te vidio da hodaš po vodi, da sam ja prvi strčao za tobom. Ali znaš me da sam ja odmah emotivan, strastven čovjek. I strčao sam i počeo sam tonuti. Ti sve znaš, Kriste. Ali isto tako, s druge strane, Isus ovo nije rekao, ja ovo ubacujem. Znaš i ti, Petre, kakav sam ja. Ja sam uvijek tu da ti pružim ruku kad me zazoveš. Jesam li vrijedan, Petre? Ljubiš li me? Vidite, kad nađeš pravo blago, onda se ne pitaš je li vrijedno. Kad nađeš pravo bogatstvo, ti se ne pitaš je li vrijedno u ovo uložiti moje novce, moj život, moje vrijeme, moju svaku emociju, nego to je to. Zato Isus kaže, kraljevstvo nebesko je kao kada čovjek ide i na njivi nađe blago. Ode, kaže, sve proda da bi kupio to blago. Zato Isus naučava, ako nisi spreman sve ostaviti, poradi kraljevstva nebeskoga, poradi mog imena, nisi spreman biti moj učenik. Zato Isus pita, ljubiš li me? Jesam li ti toliko vrijedan? Đavo nas želi odvesti s ovog pitanja. I da gledamo druge kako drugi polovično žive i provlače se kroz ovaj život. Dođu kroz crkve, kroz bilo kuda. Djeluju duhovnik, djeluju sve, ali kad promatraš njihov život, važan im je samo njihov benefit. Šta će dobiti? I vidiš, provlače se, prolaze. Znate šta bi nam Isus rekao kad bi rekli, vidi njih, Isuse, šta te briga za njih? Hajde, ti za mnom. Nemoj gledati druge. Gledaj na mene, jesam li ti ja vrijedan? Jesam li ti ja vrijedan onog poziva koji sam tebi dao? Pusti, pusti druge. Je li za tebe kraljevstvo nebesko najveće blago? A kad u Kristu uistinu pronađemo to blago, kad u Kristu pronađemo da je On to sve što nam je bitno i važno, kad dozvolimo da se zaljubimo na takav način da mu se približimo cijelim bitkom svojim, onda odjedanput sve mijenja vrijednost. Sve drugo postaje uistinu nevrijedno i nebitno. Zašto? Zato što znaš da je On jedini kojem možeš vjerovat. Ni sebi ne možeš vjerovat koliko njemu možeš vjerovat. On je
jedini koji zna jučer, koji zna danas, koji zna sutra. On je jedini koji meni čini dobro više nego što bi ja sam sebi učinio. On je jedini za kojeg sam spreman položiti svoj život, jer on je jedini koji uistinu život i daje, ne samo vječni, nego i život na ovoj zemlji. On je vrijedan. U njemu pronalaziš da, ne samo da Bog postoji, nego Bog je vrijedan svakog mog uzdaha, svake slave, svake hvale, svake riječi, svake minute, svakog novčića. On je vrijedan. On je vrijedan. I on koji je vrijedan za mene, bezvrijednoga je svoj život položio. Da bi ja danas imao najveću vrijednost i najveće blago koje se u njemu nalazi. A onda kad u njemu pronađemo najveću vrijednost, onda shvatiš da je njegova riječ uistinu vrijedna, jer je istinita. Jer sve će proći, ali njegova riječ neće nikada. Sve će ispariti, izmagliti, nestati, a jedino što će ostati trajno i vječno je njegova riječ. I ono što smo mi učinili naspram njegove riječi, ostalo sve što smo radili izvan njegove riječi, kaže Biblija da je ko slama. Nestaće. Svaki dan, sat, sekunda našeg truda, rada, za školu, za život, posao, za obitelj, za sebe, sve što smo se trudili, nestaće jedan dan i nigdje se mjeriti neće. Ali što smo uradili po njegovoj riječi, to će ostajati u vječnosti. Kad pronađemo u njemu vrijednost, onda ćemo pronaći i kakva je vrijednost u crkvi, u zajedništvu, u molitvi, u davanju, u ljubljenju, u poniznosti, u praštanju, u opominjanju, u ohrabrivanju. Tek onda ćemo pronaći tu pravu vrijednost. Samo onda kad je pronađemo u njemu, kao što smo prvi dan. Kad pronađemo tu pravu vrijednost u njemu, onda ćemo pronaći da je vrijedno biti i pošten. Jer kad si pošten, ti nisi pošten zato što je to danas nobl. Znate, kad podižeš svoju djecu da budu pošteno, onda ti dođu ljudi s dobrom namjerom i dobrim savjetom. Nemoj tako, kaže, neće se snaći u ovom svijetu. Neće se snaći u ovom svijetu. Onda si ti prepadneš pa kažeš, sine, ajdi ti malo tamo, švercaj, malo iti ovo ono. A onda te dijete opomene, tata, mama, je li to u redu? Da se posramiš. Vrijedno je biti pošten. Jer si pošten radi Krista, onoga koji će suditi ovaj svijet i onaj koji će nagrađivati one koji su bili po njegovoj riječi. Je li vrijedno govoriti istinu ili lagati okolo? Vrijedno je. Možda ćeš zbog istine često dobiti i po nosu. Ali istina je ona koja stoji u vječnosti, jer Bog je jedina istina. Je li vrijedno pomagati ljudima? Onima koji daš prst, oni ti hoće cijelu ruku iščupati. A Isus tebi kaže, svi oni koji poradi mene i čašu vode dadnu, ja ću 30, 60, 100 puta vratiti vam više. A za onog života, život vječni. Je li vrijedno truditi se na poslu? Možda djeluje da nije. Ali ako radiš na svome poslu, ne za platu koju će ti dati i nagradu tvoj vlasnik ili gazda, nego ako radiš za platu nebesku, onda je vrijedno. Jer se u nebu sve vrijednije ono što činiš za gospodina i što činiš za njegovo kraljevstvo. I plata je sigurna i obećana, tako nas Biblija naučava.
Je li vrijedno ulagati u brak iako nema promjena? Jeste, ako u svom supružniku ili supružnici vidimo Krista. Možda nam ih je Bog dao na povjerenje da ih mi ljubimo kako bi ih On ljubio. Samo onda je vrijedno ulagati u brak. Je li vrijedno ulagati u djecu ako nema promjene još? Ako nema promjene još, jeste. Jer je Bog, Bog promjena. I svega onoga što mi prolazimo, mi nismo tu da živimo vrijedno kraljevstvo Božje, da bi mi ugledali promjenu. Sve je to tu što se događa oko nas, da bi promjena dogodila se u nama. Jer mi smo odgovorni samo za svoju promjenu. A moja promjena, tvoja promjena, možda bude utjecala na nekoga. Ali ako i ne, ne zaboravimo da je vrijedno i da ćemo platu primiti. Mi nismo tu da postanemo ili da, mi nismo tu da bi ljudi postali ono što mi mislimo da bi trebali oni postati. Mi smo tu da mi postanemo ono što Bog želi od nas. Pjevali smo onu pjesmu "Ja srce ti predajemo", da postanemo ono što ti želiš da postanemo. Ja želim da s tom pjesmom, jel ima, ko za kraj pjeva? Jo, to ćete zadnju, prvo ovu pa onda tu, još dvije pjesme. Haleluja. Ajde zaista vi vani naprijed pripremite tu pjesmu. "Srce dajem ti", to je ona pjesma. "Srce dajem ti" pjesmu. Može tišina malo još, da ne izgubimo momentum koji nam je Gospod napravio. Ja vjerujem da Bog je uistinu govorio svima nama. I znate kako, Gospod, ja nekad slušam propovjednika, ja odem totalno u nekom smjeru. Slušam jedno, Bog mene odvede i Bog govori potpuno nešto drugo. Tako i danas, ja sam možda pričao jednome, a možda je vas Duh Sveti vodio negdje drugo, to je u redu. Nemojte susretati Boga tamo s onim što sam ja pričao, nego s onim što vam je On govorio. Zatvorite si oči za trenutak. Iskoristimo ovaj trenutak prisutnosti Božije, njegove tišine i odgovorimo na ono što nas je On pozvao. To je ono što Bog ovog trenutka želi dotaknuti u vašem životu. To je ono što Bog želi donijeti sada slobodu, donijeti ohrabrenje, slomiti laži i okove koje đavo želi napraviti. I dajte Bogu odgovor. Možda smo ko Petar koji tone, koji je vikao: "Gospodine, pomozi." I nekad nije nikakva viša potrebna molitva od toga, nego samo: "Gospodine, pomozi." Zna Bog gdje se nalazimo. Zna Bog s čim se mi borimo. Znao naše padove, uzgone. Znao naše srce. Bog rado trči i odgovara na ono: "Gospodine, pomozi. Srce dajem ti." Evo ovo jutro, Gospode, srce ti dajemo ponovo. Upravo gdje si nas uhvatio. Upravo gdje si nas pronašao ovo jutro, Bože moje. Ne želimo ti govoriti: "O Gospode, bit ću bolji, doću na bolje mjesto pa ću biti bolji s tobom." Ne, nego: "Gospode, odgovaramo ti upravo gdje si nas pronašao." Možda smo već jutros bili u grijehu ili sinoć ili ovaj tjedan. Možda smo i ovaj tjedan pitali: "Sjelo ovo sve vrijedno? Ne mogu više." Možda smo i davali lažne zavjete: "Neću nikad više." Evo nas, Gospode, pomozi nam. Pomozi nam da srušimo lažne zavjete.
Pomozi nam, Gospode, da padnemo pred Tobom sa svojim grijehom i da Ti ga predamo do kraja. Da ga priznamo Tebi i onima koji trebaju da čuju oko nas. Jer jedino će nas istina osloboditi. Evo nas, Gospode, kad ne nalazimo, Bože moj, više snage ni vrijednosti da nastavimo naprijed, treba nam, Gospodine, Tvoja pomoć. Da osjetimo Tvoju ruku pruženu prema nama, da osjetimo, Gospode, Tvoj dodir, da čujemo Tvoj glas. Evo nas, Gospode. Hvala Ti, Duše Sveti, za ono što Ti činiš sada u nama i među nama. Hvala Ti da nam daješ snagu da ponovo pronađemo vrijednost u Tebi, jer Ti si onaj koji mijenjaš vrijednosti oko nas. Ja molim u imenu Isusa Krista. Amen.